Veliki pozdrav svima, ja sam ovaj tjedan bio opet u shoppingu, potrošio sam 800 dolara, svih 800 sam stavio u isti projekt, prvo sam kupio za 600 dolara i onda dva dana kasnije za još 200. Ukupna investicija 800 dolara, sad ću vam pokazati točno o čemu se radi, zašto vjerujem da ću tu napraviti neke X-eve u idućem bulu i tako dalje, s tim ćemo se baviti. Međutim, opet dolaze vijesti o kojima smo pričali, par puta sam to već spominjao u zadnjih nekoliko dana i danas na Twitteru vidim nekoliko kripto youtubera se javlja, da im je YouTube bez ikakvog razloga obrisao kanale. U ovom trenutku 15-ak YouTube naloga u tjedan dana, što sam ja osobno zapratio, je obrisano. Danas svih čeka ta sudbina. Da li je YouTube odlučio ići klizačim startom na kripto-youtubere zaista ne znam, ali ću vas od srca pozvat. Od srca ću vas pozvati ako još niste na našem portalu www.kriptoteme.io da scrollate skroz dolje do dna i da se ovdje prijavite na newsletter, evo ovdje doslovno ostavite svoj e-mail i bez ikakvih problema. Uvijek neka mi budemo u kontaktu, neka mi imamo neku liniju, ne daj Bože neko zlo se dogodi. I by the way, još jedna stvar, stavit ću ja vama link za newsletter u opis ovog videa. Tako da u biti samo kliknete na link i prijavite se na besplatni newsletter koji ćemo uskoro početi slati, pa neka vas na listi. Ovako, ja volim komunicirati sve svoje kupovine, sve svoje prodaje, sve svoje investicije, sve živo što radim ove godine, od sve jednu moju transakciju sam pokazao svojim članovima kanala, oni znaju što imam, što kupujem, što prodajem, kad kupujem, kad prodajem i tako dalje. Jedan projekt smo mi još u trećem mjesecu počeli pratiti. Ja sam kupio jednu lijepu količinu tog projekta. Tada to je bila investicija nekih dvije, otprilike 1500 do 2000 dolara. Taj projekt je išao u jednom trenutku i x3, i x4, i ono je otišao je stvarno otišao gore jako, međutim ja u niti jednom trenutku nisam prodavao i nije mi palo na pamet da prodajem taj projekt, a mogao sam ga prodati dok je bio na svojim vrhuncima ovdje. Sad već vidite radi se o projektu Njum, n e Njum projekt, ona je vezan za glazbenu industriju, sad ću vam sve objasniti. Mi smo ga ovdje otkrili, još ovdje. On još nije bio ni na koj market kapu kad smo ga mi otkrili. Pazite koliko rano, znači mi smo ovdje negdje gdje mi je miš ga otkrili i dosta nas je i kupilo ovaj projekt, cijena mu je gore eksplodirala, poslije su neki prodavali, neki su uzimali profite, međutim kao što znate ja do današnjeg dana nisam izašao iz ovog projekta i ovaj tjedan sam do kupio i sad ću vam točno a, pokazati moju ukupnu situaciju koliko imam i zašto ja zaista vjerujem da ću ja na ovom projektu napraviti nešto. Evo nas prebacio sam se da vidite moje stanje u ovom trenutku, evo ovo ispred nas je projekt e, Njum ovo je čart na 2 sata kad pogledamo, kad ga stavimo evo po danima po danima, pogledajte vi kako to izgleda, po danima znači gdje, gdje, gdje treći mjesec, evo ga Evo, ovo je treći mjesec. Ovo je ovdje kad smo mi počeli pričati o ovom projektu. Treći mjesec ovdje. Čisto za sve one, za sve one koji, koji se nisu tada priključili, znači, treći mjesec, pa skoro x2 u ovom trenutku su i ljudi koji su zaista holderi od trećeg mjeseca. Ekipa koja je ovdje kupovala isto, u, i, i u trećem mjesecu je on imao svoje eksplo, eksplozije, divljanje i tako dalje. Međutim, ekipa koja je kupovala i dalje do kraja trećeg mjeseca i oni su čak još uvijek u profitima. Ne, određen broj ljudi je kupovao gore, tako da oni su vjerojatno i nekim minusima, međutim veliki broj ljudi zaista koji su kupovali kad smo mi o ovom projektu pričali još uvijek su u plusu. Međutim, ja zaista ne znam da li je ovo sada tu njegovo zaista finalno dno, da li će on padati još. Ono što je jedan kroz jedan jasno je da zaista mi se sviđa. Evo i ovdje imate sad moju ukupnu količinu, čisto da znate. Evo ga, 821.976 komada imam na stanju ovoga projekta. Tako da tu se nema, nema što skrivati doslovno. E sad zašto, zašto sam odlučio uh, ići u tu neku, tu kontrolu svog rizika pa izložiti jedan dio uh, svojih ulaganja u ovakve projekte. Mnogi se možda pitaju zašto ne kupuješ samo Bitcoin, samo projekte stabilne, kvalitetne i tako dalje. Pa ljudi, tisuću puta smo već ponovili tu priču da ja volim iz svojih 10%, da ja volim zaista iz jednog dijela svog portfelja zaista staviti određen dio novca u ovakve projekte jer to je ipak high risk but, but high profit. Ako se dogodi da sam dobro procijenio, ako se dogodi da u bulu ovaj projekt napravi svoje, ja tu očekujem zaista lijepe lijepe xeve. Čisto za vašu, za vašu usporedbu evo da, da pogledate ovdje kad smo na koji market capu, ovaj projekt trenutno ima 1 milijon dolara market cap. 1 milijon dolara. Znači, to je sve svježe, ima, morate imati opciji, uh, u opciji u vašoj glavi ovu kalkulaciju, 3.8% je tek uh, cirkulacije, 3.8% tek ljudi, to je jako važan podatak, znači market cap će vjerojatno iskakati, a cijena možda neće jer će oni puštati u cirkulaciju još toga. Ono što rade, ono što pratimo, ovo je sad public video pa sad neću ulaziti u dubinu ovog projekta, oni još uvijek razvijaju tehnologiju, razvijaju cijelu platformu, razvijaju tu strategiju po kojoj će, po njihovoj viziji, ideji, svi glazbenici svijeta moći uh, svoje pjesme uh, ra raspoloviti i prodati svojim fanovima prava na tu pjesmu kroz kao NFT i onda u što ta pjesma zaradi da fanovi participiraju u zaradi od te pjesme u koju su oni uložili novac od svog omiljenog autora. Mislim da će ovakvi projekti zaista padat na plodno tlo, novi projekti, inovativni projekti, ali nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije kripto Jedino što vam ja mogu savjetovat je da date jedan like ovom videu i da tako od srca podržite ovaj kanal, ovaj rad, ovaj trud i sve ovo što radimo. Jedan, jedini vaš like i biti će dovoljno. Međutim, a, ja osobno da sam na vašem mjestu i da mi je recimo ovaj projekt zanimljiv i ovakav projekt zanimljiv nikad ne bi ulagao u ovakve projekte više od 5 do 10% od svog ukupnog portfelja. I onda još kad uložim novac u ovakav projekt ja bi se još pokrivao sa još toliko u Bitcoin. Znači, jednostavno, niti jedan bul nisu bila ista pravila, ko kaže da će u ovom bulu biti ista pravila pa da će projekt ići gore, da će eksplodirati. Mi ono što znamo je da, da njih prati sin od Snoop Doga, da ih prati jako puno glazbenika, da je uh, ova ideja već pala na plodno tlo kod mnogih ljudi u Americi, u glazbenoj industriji. Ono što znamo je i da je ovaj projekt se prijavio na Killer Whale well Show Killer Whale well Show koji kreće kroz nekih mjesec dana sa emitiranjem. Ono što znamo je, što smo ispratili mi u našem dijelu kanala za članove dok su bili u LA-u za vrijeme snimanja, objavljivali su slike po LA-u, bili su nasmiješena lica, bili su sretni, bili su zadovoljni. Da li to znači da li su prošli? Ne znam, vidjet ćemo. Ono što znamo je da niti jedan hint koji je izašao iz studija sa snimanja Killer Whale well show nije izašao sa sinom od Snoop Doga i sa ostalim glazbenim sudcima za koje još uvijek ne znamo ni ko je bio unutra. Tako da ko je sjedio u studiju vidjet ćemo. Uh, ta, ti glazbeni projekti, glazbeni tokeni, još uvijek nismo našli onaj koji će eksplodirati, za koji vjerujemo da će eksplodirati. U prošlom bulu to je bio Audius, znate i sami što je Audius napravio projekt Audio, pogotovo kad su napravili onaj ugovor sa TikTokom, znači doslovno eksplozije, mnogi su tu zaradili lijep novac. U ovih posljednjih 6-7 mjeseci mi smo nanjušili onaj jedan na Algorandu, Opul, međutim na njemu smo napravili profit, izašli smo odmah jer smo tada procijenili da je ponašanje njihovoga CEO-a i fundera malo neozbiljno, tako da smo mi pokupili profite i izašli iz tog projekta i mi nemamo taj neki glazbeni opet koji pratimo. I evo ovo je taj, ovo je taj njum ja idem unutra sa tim nekim novcem koji sam spreman izgubiti, ne daj Bože da nešto krene krivo, a svjestan sam ako nešto krene dobro da bi ovo moglo biti bolesno dobro i bolesno dobar pogodak. To je neko moje mišljenje, moja vizija, moja ideja, moja strategija, nije obavezajuća za nikoga, ja vas od srca pozivam, vi uvijek za sebe napravite vaše istraživanja, vaše projekcije, odvagnite pozitivne strane, negativne strane. Ovaj projekt kad izađe na svoju prvu mjenjašnicu, cijena mu može i pasti još 30% dolje. Ne bi bilo prvi put da smo se nagledali. Svaćate? Kako će se ponašati? Kad će oni tempirati izlaske na mjenjačnice? On još nije na niti jednoj centraliziranoj mjenjačnici, znači njega se može isključivo svapati, svopati sa kardanom. I to je još jedan od onih aspekata koje ja volim. Kardano zajednice, zajednica od preko četiri nešto milijuna ljudi, kardano zajednica osim što ulaže u Kardano voli ulagati i u projekte na Kardanu. Tako da je neka moja misao vodilja da bi ovaj projekt njum zaista mogao nešto napraviti i ova količina sada koju imam je za mene zaista zadovoljavajuća. Onda trenutku, iskreno, mislim da ću u dogledno vrijeme tu potrošiti još sigurno nekih 500-600 dolara, tako da bi zaokružio taj svoj holding na, na milijun komada i osobno mislim, nisam provjeravao, ali mislim, možda sam čak ukrivo, ali tu sam negdje na granici, mislim da bi se tih milijun komada onda mogao ući u top 100 holdera. To su neki moji planovi i projekcije vezano za, za ovaj projekt i to želim s vama podijeliti čisto da znate u kojem pravcu sam išao ovaj tjedan. Hvala vam najljepše. obavezno, obavezno ljudi. U opisu videa imate link za prijaviti se na newsletter, pogledajte ostala videa na kanalu i vidimo se uskoro.